baklavku, eto baš nije baš nikakav problem. Jednostavno izostavite orahe, umjesto njih stavite višnje, smanjite udio šećera s kojim se ona na kraju preljeva i dobili ste lažnu baklavu sa višnjama. Upravo nju ćemo danas napraviti. U ovom ćete receptu tako moći vidjeti kako ćemo prvo napraviti nadjev od jaja, jogurta i još nekih sitnih sastojaka. S tim ćemo lijepo premazivati tanke kore u slojevima, dodat ćemo naravno puno višanja u sredinu, sve preklopiti sa još jednim slojem isto tako naslaganih tankih kora, ispeći naravno i dobiti prefinu lažnu baklavu s višnjama. Pa idemo je napraviti. Za ovaj recept treba nam ukupno 5 jaja. Ova baklava bude puno ukusnija, u stvari ovaj nadjev za baklavu bude puno ukusniji ako se razdvoje žumanjci od bjelanjaka. Znači to nam je nekako prvi korak, razdvojiti ih, pa ćemo posebno miksati bjelanjke u čvrsti snijeg i žumanjke sa ostalim sastojcima i onda na kraju to sve skupa spojiti kako bi dobili baš onako jednu finu pakuljastu masu. Odvojenim žumanjcima dodajemo šećer. Iz ovaj recept vam je zgodno, na primjer, što vam uopće ne treba vaga, sve se važe na istu mjernu čašicu, znači ili na običnu čašu ili na nekakvu čašicu sa skalom. Šećer prvo izmiksamo sa žumanjcima dok ne postane onako fino kremasto i svijetlo žuto. Umočenim žumanjcima sa šećerom dodajemo ulje, ovako fino u tankom mlazu i nastavimo miksati. Jedina suha namirnica ili praškasta koja nam ide u ovaj nadjev je prašak za pecivo, jedna cijela vrećica, pa dodamo ovom kremu njega, izmiksamo, pa nam je na redu i jogurt. Ovako, prilično rijetko i umučenoj smjesi, dodajemo sad ove čvrsto ulupane bjelanjke. Dobro ih je dorati ovako u nekoliko nakrata, jednostavno zato što će se tako lakše umutiti. Također odlična alatka za napraviti ovo je pjenjača, jer ćemo naravno sa pjenjačom puno lakše izraditi ove bjelanjke sa ovom rijetkom masom. Miješamo tako dugo dok se sve lijepo ne spoji, ali nemojte miješati baš onako prejako i prenaglo. Cilj nam je da ostane ova masa onako pakuljasta, a kada miješate naglo, brzo i jako, onda se može dogoditi da nam ovi bjelanjci padnu, a to ne želimo. Ako vam se sviđaju ovakvi recepti i ovakvi savjeti, ne zaboravite se pretplatiti na Recipeci YouTube kanal i stisnuti ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili na vrijeme obaviješteni o svim novim Recipeci video receptima. Na veliki lim od pečnice, koji treba dobro premazati maslacem, slažemo sada koru po koru. Znači koristimo tanke kore za savijače, gotove kupovne. Složimo koru ovako preko cijele veličine lima, lagano je pritisnemo i počnemo nadjevati sa ovim nadjevom koji smo umutili. Na svaku koru stavljamo otprilike 4 ove jušne žlice ili 2 do 3 ovako veće žlice. Razmažemo preko cijele površine da bude ovako ravnomjerno. Cilj ovog kolača, bit ovog kolača je to da se premazuje toliko puta koliko kora ima. Zato si svakako prije nego što krenete raditi kolač i slagati ovo, prebrojite kore u pakiranju jer nisu sva pakiranja ista. Evo ja sam danas kupila nekakve tanke kore, stvarno su lijepe i dosta su tanke i ima ih čak 14 unutra. U nekim pakiranjima zna biti po 9 kora, u nekima po 12, znači to je tako individualno. Izbrojite kore čisto da si znate rasporediti jer nakon polovice slažemo višnje. Uglavnom, između svakog sloja stavljamo ovako ovog nadjeva, svaki put ga ravnomjerno rasporedimo. Kada naslažemo polovicu ovih kora, znači u mom slučaju to je bilo 7 kora, premažemo i tu sedmu sa ovim nadjevom i rasporedimo višnje preko cijele površine. Višnje su iz kompota, no isto tako možete ovo napraviti sa svježim višnjama kada im je sezona, samo ih naravno otkoštite prije toga. A ako su ovakve iz kompota kao ove moje danas, onda ih naravno treba prije toga izvaditi, staviti u cjedilo da se ocijede od soka. Ali naravno sok nemojte baciti, sok će nam trebati za preljev baklave nakon pečenja. I sada preko višanja nastavljamo slagati preostale kore. Znači kora, lagano s rukama sada pritisnemo u ovom trenutku. Kako bi se te višnje jednako lijepo spojile sa svim ovim nadjevom na koji smo ih stavili i nastavimo premazivati sa ovim nadjevom. Tako dugo dok ne završimo sve.
ovako složenu baklavu sada moramo izrezati. Ja je najčešće režem na ovako nekakve kvadratne oblike, na kockice, i to je možda i najzahtjevniji dio u pripremi ovog kolača. Zato što je jako, jako ovako mrdavo, sve mokro, sve puno ovog finog nadjeva koji smo stavili. Ali ovako će se ljepše ispeći. Znači, dajte si malo truda, svakako ćete napraviti to najlakše sa jako, jako oštrim nožem koji ima ovako jedan špic gore. I malo po malo. I svakako, naravno, pridržavajte, znači, ove rubove dok se reže kako se ne bi sve skupo onako podvuklo ispod noža. I evo ga. Naša lažna baklava sa višnjama u ovom trenutku spremna je za pečenje. Pečnica neka bude zagrijana na 180 stupnjeva i ona se sada peče nekakvih 30 minuta. Da je gotova, vidjet ćete i sami kada dobije baš onako jednu finu smečkastu boju. 10 minuta prije kraja pečenja naše lažne baklave idemo napraviti preljev kojim ćemo je preliti čim je izvadimo iz pečnice. Znači, miješamo šećer i vanilin šećer sa vodom i sa jednim dijelom ovog odsjeđenog soka od višanja. Sve to skupa dobro izmišamo i stavimo na vatricu da prohuha i kuha se nekakvih 5 minuta. Pečenu baklavu, čim izvadimo ovako iz pečnice, prođemo sa nožem još jedan put kroz ove rezove koje smo napravili prije pečenja. Skroz onako do dolje, jer vidite i sami da se to onako dok se peklo i sve se lijepo nadiglo, ovaj nadjev iznutra i ti rezovi su se malo zatvorili. Ali s obzirom da smo izrezali prije, sada lijepo režemo glatko, glatko, bez ikakvog problema. Sada je vrijeme da sve skupa prelijemo sa ovim preljevom koji smo skuhali. Znači, preljev je vruć, baklava je još uvijek vruća. I zaljevamo. S obzirom da smo sada sa nožem sve lijepo ovako prerezali do dolje, preljev će ući kroz sve slojeve do baš svakog komada. Preljev rasporedimo ravnomjerno, naravno, preko cijele površine. Mogli biste ga praktički ovako isipavati iz ove posude u kojoj se kuhalo, ali lakše ga je rasporediti sa ovako nekakvom većom žlicom. Sa ovim činom u stvari smo i završili naš kolač. Kao i svaka druga baklava, ova baklava sada mora ostajati da bi se naravno mogla jesti. Mora se dobro rashladiti, sav ovaj sirup koji smo napravili mora se fino upiti i onda će biti premljac za jesti. Znači, najmanje jedno sat i pol do dva neka se ovako hladi, nema potrebe stavljati je u hladnjak. Što sam vam dobro je napraviti, znači sad dok se bude hladila, staviti od gore komad alufolije i opteretiti možda sa nekim drugim pladnjem, jer što se može dogoditi prilikom hlađenja, ovi gornji slojevi kore mogu se lagano onako odići. Ništa to ne škodi, apsolutno ništa ne utječe na okus, jedino će možda malo vizualno izgledati onako čupavo. Pa ako želite to izbjeći, onda svakako poklopite lijepo dok se hladi sa nekim pladnjem i izbjeći ćete i taj problem. Ljudi dragi, ja se nadam da vam se svidio ovaj recept, probajte ga napraviti što prije, vidjeli ste sami da je prilično jednostavno, jako je izdašno na kraju krajeva jer ispadne cijeli ovaj veliki lim od pečnice. Pišite mi naravno u komentarima kako vam se svidjelo i budite u zveci peci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!